Četvrti susret klapa Sveti Ante 2013. održan je na Privoru u Žrnovnici na platou u stoljetnu crkvicu su zaštitnika mjesta Svetog Ante. Sama svečanost i proslava blagdana započela je procesijom te svečanom misom uz blagoslov djece, a misno slavlje je predvodio mjesni župnik don Luka Jozić. Današnji suzaštitnik naše župe je jedna od velikih svetkovina u našem mjestu, posebno ovdje što se nalazi na lijepom uzvišenom prostoru gdje se vidi i more i Split, dapače kažu kad je lijepo vrijeme da se vidi i Italija. I ovaj blagdan okupi mnoštvo svijeta. Mi danas imamo svečanu procesiju, svetu misu i imamo blagoslov djece. Ova crkvica ne zna se od kad datira, sigurno preko 300 godina, a obnovljena je u zadnjih 15-20 godina, totalno je obnovljena zaslugom naših župljana i danas mi smo odlučni proslaviti u našu svetkovinu, a također poslije toga će biti i susret klapa. Don Luka, kažemo zaštitnik, suzaštitnik mjesta Žrnovnica, Sveti Ante. Kako ćemo se moliti za njega? Koga on sve štiti? Sveti Ante nema što ne štiti, sve. On od djece do mladih, on štiti sve one, a naročito naš narod vjeruje u izgubljene stvari, pomoć pri nalasku odabiru bračnog druga, također svakoj potrebi koja je čovjeku potrebna, jer je moćni zagovornik i u ruci drži Isusa, a Isus je Bog, a Bog je svemoguć, znači u svim potrebama ljudskog života. Klapsko druženje Svetom Anti u čast karakteristično je po tom što se svake godine okupljenima predstave nove klape. Osim domaćina klape Žrnovnica, koji su uz kulturno-umjetničko društvo Žrnovnica i organizatori četvrtog susreta klape Svetog Ante, sve u sklopu Žrnovskog koncertnog Ave Veruma. Sam susret klapa otvorila je mješovita klapa Udruge invalidnih osoba Pino Split, kojima je nastup na Privoru bilo i prvo javno predstavljanje. Evo, ima skoro mjesec dana da vježbamo, a ja sam u klapi od prvog mjeseca. Točno ima 6 mjeseci da sam se priključio u klapi i jako mi je drago. Je li te strah? Večeras je prvi službeni nastup. Je li trema vlada ili ste spremni za otpjevati sve što očekuje od vas maestro? Mene nije strah i drago mi je što smo prvi put večeras da imamo službeni nastup van u Splita i lijepo je to i nadam se da će biti što više nastupa. Iako su po prvi puta pjevali pred publikom, ova jedina klapa invalidnih osoba u Hrvatskoj pobrala je gromoglasan pljesak uz dušno oduševljenje okupljenih. Mješovita klapa već 2 godine marljivo vježba klapsko pjevanje pod ravnanjem voditeljice Marije Prvan, a svoj premijerni nastup posvetili su preminuloj prijateljici iz klape Anji Siriščević. Pazite, cilj osnivanja klape je bio druženje osoba s invaliditetom i da pokažemo da kako postoje sve ove ostale klape, da ajmo reći ljudi koji nisu osobe s invaliditetom, da tako može biti klapa i osoba s invaliditetom. Iz tog razloga prije 2 godine smo osnovali klapu koja spletom okolnosti, bolest je u pitanju, ne mogu svi članovi biti uvijek tu, tako da oscilira, danas mogu, sutra ne mogu i posebno je veselje svih članova da danas na Svetog Antu imaju prvi službeni javni nastup u 2 godine. Znači, ne mogu vam opisati koliko je njihovo veselje i koliko je njihova sreća da su danas ovdje. Klapa ima u biti 11 članova stalnih, ali kad je neko događanje teško da ih je preko 6-7, moguće da dođu, uvijek je bolest ta koja na neki način spriječi. Raspon godina je tu negdje od 20 i nešto pa do 60. Znači godine su od do. Pinovci su startali sa zagrijavanjem dlanova publike, a u istom ritmu su nastavili i oni profesionalni pjevači. Iz muške klape Farovski kantaduri iz Starog grada sa otoka Hvara, pa ženska klapa Murtela iz Dugopolja, kao i muška klapa Bratovština iz susjedne nam Bosne i Hercegovine, preciznije iz Gorica Sovići. Te još jedna otočka klapa, ovog puta ženska klapa, Alegrija iz Supetra sa otoka Brača. Nastupila je i mješovita klapa Kurenac sa Mljeta, kao i muška klapa Kondura iz Nina i na kraju domaćini susreta muška klapa Žrnovnica. Povezali ste otoke, kopno, našu prekrasnu Zagoru, ali nastavljate i dalje vaše koncertne okupljanja Žrnovnica Ave Verum. Tako je, nastavljamo ove godine 4. po redu Ave Verum Korpu, koje, evo, tradicionalno svake godine se održava za Svetog Antu ovdje na Privoru, poviše Žrnovnice i nadamo se da ćemo svake godine nastojati dovoditi sve klape iz Hrvatske da se
neka svi dođu, neka vidu di smo i ko smo i šta smo. Pa imamo sada prije Omiškog festivala, idemo na Kaštela i onda nakon toga Omiški festival. Jel? Žrnovnica je tako i ovim susretnom klapu obilježila blagdan Svetog Ante, ali i ponudila nešto novo za goste, što su prepoznali i članovi Vijeća mjesnog odbora Žrnovnica. Pa normalno da je Vijeće mjesnog odbora prepoznalo ovako veliko događanje, inače Sveti Ante u našem mjestu skoro kao dan mjesta i prepoznali smo svaku godinu je sve više mještana i okolnih mjesta posjetitelja na ovoj fešti i zboru klapa. Nakon prekrasne večeri ispunjene preljepim glasovima klapa, jedino ostaje žaljenje što nisu stigli i gosti iz Dubrovnika. Muška klapa Kaše, nažalost, je bila spriječena zbog smrtnog slučaja, no obećali su svakako kako će doći dogodine na 5. susret klapa Svetom Anti u Žrnovnici na Privoru. Ja sam sada ja ću se udati. Pogledaj nas, uvježi nas, svoje ruke stavi na nas. Ime, Marulovo si me, svi krivi me, Kalavera, sve do